Dr. Marta Stout, Sociopati susjedstva, poglavlja 8. Sociopati susjedstva. Možda jesmo marionete, marionete na koncima društva, ali barem smo marionete koje opažaju, koje su svjesne. I možda je naša svjesnost prvi korak do oslobođenja. Stanley Milgram. Htjela sam s nekim pričati i mislim da je to zato jer mi je otac u zatvoru. Hana, lijepa 22-godišnjakinja tankih usana koja je došla kao moja nova pacijentica, tu je jedva čujnu opasku usmjerila sebi udesno prema jednoj od polica za knjige. Za koji trenutak pogledala me izravno, sramežljivo i ponovila: trebam nekoga s kim mogu pričati. Otac mi je u zatvoru. Slabašno je uzdahnula, kao da je napor toliko govora iscrpio pluća, a zatim je utihnula. Posebno kada su ljudi jako uplašeni, određeni dio provođenja terapije jednostavno se svodi na to da znate kako parafrazirati opaske osobe koja sjedi pred vama bez da zvučite kao da je osuđujete ili da joj se obraćate s visine. Lagano sam se nagnula prema naprijed, prstiju isprepletenih preko koljena i pokušala ponovno uloviti Hanin pogled koji se sada spustio na orijentalni sak boje hrđe između naših stolica. Tiho rekao: otac ti je u zatvoru? Da. Polagano podignu pogled kada odgovori, gotovo iznenađeno, kao da sam telepatskim putem došla do tog podatka. Ubio je čovjeka. Mislim, nije to mislio napraviti, ali ubio je čovjeka. I sada je u zatvoru? Da, da, u zatvoru je. Zacrvenjela se, a oči joj se ispune suzama. Uvijek me se dojmi činjenica da čak i najmanja količina slušanja, najslabiji trag mogućnosti blagog ophođenja, može izazvati tako iznenada nalet osjećaja. Mislim da je to zato jer nas gotovo nikada zapravo ne slušaju. U svom poslu kao psiholog svaki dan se podsjetim koliko nas rijetko čuju, bilo koga od nas, i koliko rijetko naša djela bar djelomično razumiju. A jedna od ironija moje profesije slušanja, njena je pouka da na mnogo načina svako od nas u konačnici svima drugima ostaje misterij. Koliko ti je dugo otac u zatvoru? Upitala sam. Oko 41 dan. Suđenje je bilo stvarno dugo. Nisu ga držali u zatvoru dok je trajalo suđenje. I činilo ti se da s nekim trebaš popričati? Da, ne mogu. Toliko je depresivna. Mislim da postajem depresivna. Moram krenuti na medicinu. Medicinu? Misliš na faksu rujnu? Bio je srpanj. Da, voljela bih da ne moram. Krenule su suze, bezvučne, bez jecaja, kao da ostatak nje nije bio svjestan da plače. Potoci su joj tekli iz oči i klizili na bijelu svilenu košulju, ostavljajući za sobom prozirne mrlje. Lice joj nije potonulo. Uvijek me dirne stoicizam. Hanin je bio izuzetan. Navukla sam se. Soba je kažiprsta pokorila ravnu crnu kosu i gurnula je iza ušiju. Kosa joj je bila toliko sjajna da je izgledala kao da ju je netko ulaštio. Pogledom je prošla pored mene prema prozoru i upitala: znaš li kako je to kad ti je otac u zatvoru? Ne znam, rekoh. Možda ćeš mi reći. I tako mi je Hana ispričala svoju priču ili ovaj njen dio.
Otac joj je bio ravnatelj otac joj je bio ravnatelj javne srednje škole u predgrađu srednje klase u kojem je Hana odrasla u drugoj državi 1600 km zapadno od Bostona. Prema Hana, bio je to izuzetno dopadljiv čovjek koji je prirodno privlačio ljude, zvijezda, kako je Hana to rekla, i veoma su ga voljeli učenici, profesori i gotovo svi ostali u maloj zajednici koja je okruživala srednju školu. Uvijek je bio na vježbama navijačica i nogometnim utakmicama, a hoće li domaća ekipa pobijediti ili izgubiti, bilo mu je od osobne važnosti. Rođen i odgojen u američkom srednjem zapadu, gajio je snažne konzervativne vrijednosti, reče Hana. Vjerovao je u domoljublje i moćno obranjenu zemlju i također u obrazovanje i samounaprijeđenje. Hana je bila njegova kći jedinice i oduvijek se sjeća kako je govorio da, iako nije dječak, može biti što god hoće. Djevojke mogu biti što god hoće. Djevojke mogu biti doktori. Hana može biti doktorica. Hana je jako voljela svog oca. On je najmiliji, najmoralniji čovjek na svijetu. Stvarno je, rekla mi je. Trebala si vidjeti koliko je sve ljudi došlo na suđenje. Samo su tamo sjedili i plakali zbog njega, plakali i plakali. Bilo im ga je toliko žao, ali nisu ništa mogli učiniti. Znaš što mislim? Ništa nisu mogli učiniti. Ubojstvo se dogodilo jedne noći u ožujku dok je Hana, tada na drugoj godini fakulteta, slučajno bila kući u vrijeme proljetnih praznika. U sitnim noćnim satima probudio je glasan zvuk pred roditeljskom kućom. Tek sam kasnije saznala da je to bio pištolj, rekla je. Sneno se ustala da pogleda okolo i zatekla majku kako stoji tik s unutarnje strane otvorenih ulaznih vrata kuće i kako plače i krši ruke. Ožujski zrak ulazio je s vjetrom. Znaš, čudna je to stvar. Još uvijek mogu zatvoriti oči i vidjeti je tamo kako stoji. Kućni ogrtač joj je vitlao na vjetru. I bilo je to kao da sve znam, sve što se dogodilo upravo u tom trenutku prije nego što sam uopće išta znala. Znala sam što se dogodilo. Znala sam da će mi uhititi oca. Sve sam vidjela. No, to je kao slika iz noćne more, zar ne? Čitava je stvar bila kao noćna mora. Ne možeš vjerovati da se to događa u stvarnom životu i stalno misliš kako ćeš se probuditi. Ponekad još uvijek mislim da ću se samo probuditi i da će sve biti samo nekakav užasan san. Ali kako sam sve znala prije nego što sam išta znala? Vidjela sam mamu kako tamo stoji, kao da se to događalo u prošlosti, kao deja vu ili tako nešto. Baš je bilo čudno. Ili možda nije. Možda se sada samo tako čini kad se toga sjetim. Ne znam. Čim je ugledala Hanu, majka ju je zgrabila kao da spašava kćer od nadolazećeg vlaka i vrisnula joj. Nemoj ići van, nemoj ići van. Hana nije ni krenula prema vani, niti je silila majku da joj objasni. Samo je stajala užasnutoj majci u zagrljaju. Nikad je nisam tako vidjela, reče Hana. Ipak, kao što stalno hoću reći, bilo je skoro kao da sam kroz sve to već prošla. Znala sam da je bolje da ostanem unutra. U jednom trenutku Hana nije bila sigurna koliko je vremena prošlo. Njen je otac ušao kroz širom otvorena ulazna vrata do mjesta gdje su ona i njena majka stajale i čvrsto se držale. Nije u ruci imao pištolj. Pustio ga je tamo negdje u dvorištu.
Samo u hlačama od pižame stao je pred svojom malom obitelji. Izgledao je dobro. Nekako je teško disao, ali hoću reći da nije izgledao kao da ga je strah ili nešto tako, i samo na sekundu, samo na pola sekunde, pomislila sam da će možda sve biti u redu. Kako mi je to rekla, Hani su ponovno navrle suze. Ali previše me je bilo strah pitati ga što se desilo. Nakon nekog vremena mama me pustila, otišla je i pozvala policiju. Sjećam se da ga je pitala, je li ozlijeđen? A on je rekao, mislim da je, mislim da sam ga gadno ozlijedio. I onda je otišla u kuhinju i pozvala policiju. To je ono što trebaš napraviti, zar ne? Tako je, rekao. To nije bilo retoričko pitanje. Komadić po komadić, Hana je saznala što se dogodilo. Ranije tijekom te užasne noći, Hanina majka, čiji je san uvijek bio plitak, čula je zvukove iz dnevnog boravka, zvukove poput loma stakla, i probudila je usnulog muža. Čulo se još zvukova. Muškarac kuće postao je siguran da je u kući provalnik kojeg se treba riješiti i ustao iz kreveta da se pripremi. Pažljivo, kako je kasnije rekla njegova žena, samo pod slabim svjetlom sitne svjetiljke za čitanje izvadio je kutiju s pištoljem koju je držao u ormaru u spavačoj sobi, otključao je i napunio pištolj. Žena ga je molila da jednostavno nazove policiju. Nijednom joj nije ni odgovorio na tu molbu. Grubo joj je zapovjedio, ostani ovdje. I još uvijek u gotovo potpunoj tami krenuo je prema dnevnom boravku. Kada ga je vidio, ili vjerojatnije kada ga je čuo, provalnik je pobjegao iz kuće kroz ulazna vrata. Hanin otac krenuo je za njime i pucao u njega i čistom, glupom srećom, kako će kasnije reći jedan od njegovih odvjetnika, pogodio ga u potiljak i na mjestu ubio. Igrom slučaja, provalnik je pao na pločnik između travnjaka i rubnika. Službeno, to je značilo da je Hanin otac na cesti upucao čovjeka koji nije bio naoružan. Neobično, nevjerojatno, nitko od susjeda nije izašao iz kuće. Sve je poslije bilo tako tiho. Toliko tiho, reče mi Hana dok smo sjedili u mojoj ordinaciji. Policija je stigla ubrzo nakon što je pozvala Hanina majka uz još nekoliko ljudi i tiha bolnička kola. Nakon nekog vremena oca i majku odveli su u policijsku stanicu. Majka je nazvala svoju sestru i mog ujaka da dođu i provedu sa mnom ostatak noći, kao da sam odjednom opet bila malo dijete. Nisu uopće bili od pomoći, bili su poprilično histerični. Mislim da sam se samo osjećala jako tugo. Idućeg dana i u narednih nekoliko tjedana slučaj je zaokupljao pažnju lokalnih medija. Pucnjava se dogodila u tihom predgrađu srednje klase. Strijelac je bio obični muškarac srednje klase bez zabilježene povijesti nasilja. Nije bio pijan i nije koristio drogu. Ubijeni je bio poznati zločinac, ovisnik o drogama, i netom prije nego što ga je upucao, provalio je u kuću kroz prozor. Nitko osim tužitelja nije dovodio u pitanje da je bio pljačkaš ili da ga je Hanin otac lovio i napucao jer je bio provalnik u kući. Bio je to slučaj o pravima žrtve. Bio je to slučaj o posjedovanju oružja. Bio je to slučaj o težem obrušavanju na kriminal. Jasno je pokazivao posljedice samostalnog djelovanja. Ili je možda jasno pokazivao da bi kuće vlasnici trebali imati više prava. Američka udruga za građanske slobode jako se naljutila, Nacionalna udruga za oružje još više. Uslijedilo je dugo suđenje, kako je rekla Hana, a zatim žalba i još jedno dugo suđenje. Na kraju je Hanin otac osuđen za ubojstvo na mah i osuđen na najviše 10 godina u zatvoru.
Odvjetnici su rekli da će to najvjerojatnije biti samo jedna do dvije godine. Vijest o ravnatelju srednje škole koji je osuđen na 10 godina u zatvoru jer je na vlastitoj livadi upucao provalnika izazvala je jake emocije. Sa svih strana su se čuli prigovori. Odluka je bila protuustavna. Prkosila je zdravom razumu, prirodnom zakonu. Osuđenik je bio opasni, samoproglašeni osvetnik i kršitelj prava. Bio je američki junak i branitelj obitelji. Bio je nasilni luđak. Bio je mučenik za cilj, za koliko god ciljeva treba. Kroz sve je to nevjerojatno, Hana je išla na fakultet, dobivala petice i prijavljivala se na studije medicine, aktivnosti koja je dogmatski zagovarao njen otac u raljama borbe. Jednostavno nije htio dozvoliti da mi u životu unište sve te gluposti. Tako je rekao. I Hana je primljena na skoro svaki medicinski fakultet na koji se prijavila uprkos očevoj sudbini. Rekla mi je, ako ništa drugo, cijela ta stvar mi je vjerojatno pomogla da upadne. On je bio priča o cilju. Kad je završila svoju pripovijest, Hana je pretražila malu kožnu torbicu, pronašla maramicu i počela brisati obraze i tapkati po tragovima na košulji. Uradila je to, iako je na stoliću odmah pored lijevog lakta bila jasno vidljiva kutija puna maramica. Tako da vidiš, ne treba mi točno terapija, ali stvarno bih voljela s nekim pričati. Stvarno ne želim biti ovoliko depresivna kad krenem na medicinu. Ne znam, misliš li da bi bilo u redu da ti dolazim? Hana me pogodila svojom pričom i svojim držanjem. Prema njoj sam osjećala golemo suosjećanje i tako sam joj i rekla. Samu sebe sam pitala koliko pomoći zapravo može od mene primiti terapeutkinje za psihološku traumu koju je nazvala jer je moje ime pročitala u novinskom članku. Naglas smo se dogovorile da ćemo se neko vrijeme sastajati jednom tjedno kako bi Hana s nekim mogla pričati. Medicinski fakultet koji je na posljedku odabrala bio je u Bostonu, a na majčino nagovaranje se preselila na istok odmah nakon završetka preddiplomskog studija kako bi se smjestila prije nego što započnu predavanja i kako bi bila daleko od kaosa kod kuće. Njena je majka mislila da je situacija s mužem negativna za kćer. Pomislila sam kako rijetko čujem nešto tako blago rečeno i uvjerila Hanu da... Da, bilo bi u redu da mi dolazi. Nakon što je otišla, nekoliko sam minuta hodala uokolo po ordinaciji, kroz visoke prozore gledala bostonski Back Bay, išla do širokog zatrpanog stola da premećem papire, a zatim se vraćala do prozora kako često činim nakon seanse na kojoj mi netko kaže mnogo, ali ni približno sve. Dok sam koračala, nisu me toliko zanimala pravna i politička pitanja tko, što, kada i gdje, nego me više zanimalo vječno psihološko pitanje zašto. Hana se nije zapitala zašto na način zašto je moj otac opalio iz tog pištolja, zašto nije samo pustio čovjeka da ode. Pomislila sam da si emocionalno nije mogla priuštiti da se pita zašto, jer bi razlog mogao biti odviše uznemirujuć. Čitav odnos s ocem bio je na kocki. I možda je to bio razlog zašto me trebala, da joj pomognem snaći se među svim mogućim odgovorima na to opasno pitanje. Možda je otac bio obuzet brzinom trenutka i opalio je iz pištolja gotovo slučajno i smrtno pogodio provalnika u glavu čistom glupom srećom, kako je rekao odvjetnik. Ili je njen otac možda istinski vjerovao da mu je obitelj u opasnosti te su ga obuzeli zaštitnički instinkti. Ili je možda Hanin otac obiteljski čovjek, taj obični srednjoškolski ravnatelj srednje škole, bio ubojica. U narednim seansama tijekom tog ljeta i u jesen, kada je Hana počela sa studijem medicine, rekla mi je više o svom ocu.
U poslu kakvim se bavim, često čujem za oblike ponašanja i događaja na koje je sam pacijent tijekom svog života postao naviknut i smatra ih normalnima, ali koji meni zvuče nedvojbeno, abnormalno i ponekad alarmantno. Takve sam izvještaje uskoro počela dobivati od Hane. Kako je opisivala oca, iako je očito vjerovala da prepričava ni po čemu posebne priče, tako sam polako slagala sliku emocionalno hladnog pojedinca čiji su mi zlobni i manipulativni postupci izazivali neugodu. Također mi je postala poznata razumljiva magla u kojoj je bila izgubljena moja bistra mlada pacijentica kada je trebalo vidjeti njenog oca kakvim uistinu jest. Otkrila sam da se Hanin otac prema svojoj zgodnoj ženi i uspješnoj kćeri odnosio više kao prema trofejima nego ljudskim bićima, a obično bi ih potpuno ignorirao kada su bile bolesne ili iz nekog drugog razloga proživljavale teškoće. No, Hana je s ljubavlju pronašla drugo tumačenje grubog postupanja svog oca. Stvarno je ponosa na mene, rekla je. Ili mi se oduvijek tako činilo i zato ne podnosi kad griješi. Jednom, dok sam bila u četvrtom razredu, učiteljica je doma poslala poruku da ne pišem zadaće. Tata nakon toga nije sa mnom pričao 2 tjedna. Znam da su bila 2 tjedna jer sam imala taj mali kalendarčić, još uvijek ga negdje imam, i bilježila sam dane jedan po jedan. Bilo je to kao da odjednom uopće ne postojim. Bilo je grozno. Joj, još jedan dobar primjer, malo noviji. Već sam bila u srednjoj školi, njegovoj srednjoj školi, znaš šta mislim? I na licu mi se pojavio taj ogromni odvratni prišt. Prstom je uporilo u prazno mjesto na svojoj lijepoj koži lica. Nije mi rekao ni riječ, nije mi htio ni pogledati. 3 puna dana. On je takav perfekcionist. Valjda se želi hvaliti sa mnom, a kada nešto ne valja, onda to baš i ne može raditi. Ponekad se zbog toga osjećam loše, ali valjda razumijem više manje. Hana je prepričala period iz djetinjstva kada joj je majka bila teško bolesna i gotovo 3 tjedna ležala u bolnici. Hana je vjerovala da joj je majka imala upalu pluća, ali rekla je: stvarno sam bila premlada da se sjećam ičega iz tog doba. Hanina teta ju je vodila u posjete majci tijekom tog perioda. Ali njen otac ni jedan put nije posjetio svoju ženu dok je bila u bolnici, a kada se vratila kući bio je ljuti uzrujan, brinuo se da njegova blijeda i oslabjela žena možda neće vratiti ljepotu, kako je Hana to rekla. Što se tiče Hanine zgodne majke, stvarno se nema šta puno reći, rekla mi je Hana. Draga je i nježna, uvijek se dobro brinula za mene, posebno dok sam bila mala. Voli raditi po vrtu i vodi puno humanitarnih akcija i slično. Jednostavno je baš draga žena. Joj, i bila je kraljica maturalne zabave dok je bila u srednjoj školi. Tata to voli ljudima govoriti. Kad sam tražila od Hane da kaže više o majčinoj reakciji na očevo zanemarivanje, rekla je: ne znam, mislim, ako ću biti iskrena, bilo je stvari koje bi me stvarno razljutile da sam ja bila na maminom mjestu, ali ona nikad nije ništa rekla. Jednostavno, nekako ide svojim putem. Kao što rekoh, ona je draga, nježna žena. Vjerojatno biste to čuli da pitate nekoga tko ju poznaje. A valjda uz to ide i da se nikad baš ne zauzima za sebe. Definitivno se nikada ne suprotstavlja tati. Mislim, valjda bih se istog trena onesvijestila da to napravi. Ona je savršena dama. Jedina njena mala mana, ako se uopće tako može reći, je njena taština. Stvarno je prelijepa i mislim da to zna i puno vremena troši na njegu kose i tijela i tako. Mislim da to vidi kao svoju jedinu moć na svijetu, ako to ima ikakvog smisla. Hana me neodlučno pogledala i klimnula sam da joj kažem da razumijem što misli. A ako ćemo biti pošteni, tata je prema njoj stvarno dobar po tom pitanju. Šalje joj cvijeće kad ga nema i uvijek joj govori koliko je lijepa. Mislim da joj takove stvari baš puno znači.
Šaljao je cvijeće kad ga nema, upitala sam. Kamo ide? Kad sam postavila to pitanje kamo ide, Hanina staloženost malo se poljuljala. Pomjerila se na stolici i neko vrijeme nije ništa rekla. Na kraju odgovori. Zapravo ne znam. Znam da to zvuči malo jadno, ali ne znam. Ponekad bi se vratio stvarno kasno po noći ili ga čak ne bi bilo čitav vikend. Mama bi primila svijeće, mislim, stvarno, to je bilo između njih dvoje. Jednostavno je bilo prečudno, pa sam se trudila da to ignoriram. Njegovi su odlasci bili čudni. Pa da, tako se meni činilo. Ne znam što mama o tome misli. Imaš li kakve pretpostavke kamo je išao? Nastavila sam ispitivati, možda malo prenapadno, ali činilo mi se kao važan detalj. Ne, uvijek sam se trudila da to ignoriram. Ponovila je. Zatim je ponovno počela proučavati police s knjigama. Idućeg sam tjedna postavila Hani izravno pitanje je li njen otac prema njoj ili njenoj majci ikada bio fizički nasilan. Je li ih ikada udario? Razvedrila se i odmah odgovorila, a joj ne, nikad nije tako nešto napravio, ne mogu to ni zamisliti, mislim čak kad bi itko ikad naudio meni ili mami, mislim da bi ga ubio. Ne trenutak sam pričekala da je pogodi značenje vlastitih riječi, ali činilo se da ne primjećuje ništa. Ponovno se namjestila i pojačala odgovor rekavši ne, nikad nas nije udario. Ništa tako se nikad uopće nije desilo. Bilo je neobjašnjivo drago što mi može na taj način odgovoriti i nekako sam bila sklona da joj vjerujem da njen otac nikada nije bio fizički nasilan u kontekstu svoje obitelji. No, nakon 25 godina rada sa žrtvama traume, naučila sam da je udarac zapravo jedan od podnošljivijih načina na koji osoba može doživjeti napad. Pokušala sam na drugačiji način. Rekoh, znam da voliš svog oca i sada moraš čvrsto čuvati tu ljubav, ali svi odnosi imaju svojih poteškoća. Kod njega nema ničeg što bi promijenila. Da možeš. Da, upravo je tako. Moram ga sad čuvati i stvarno zaslužuje da od svih dobiva ogromno suosjećanje, posebno sad. Zastala i okrenula se da pogleda iza sebe u dvostruka vrata moje ordinacije. Zatim se okrenuo nazad prema meni i na dugme trenutak pogleda kao da procjenjuje moj motiv i naposljetku reče. Ali kad već pitaš šta bih promijenila, zapravo postoji jedna stvar. Kratko se nasmija bez radosti i jarko pocrvenje do korijena blistave crne kose. Što to? Upitak što sam neutralnije mogla. Ma, glupo je zapravo. Stvar je u tome, ponekad flerta s mojim prijateljicama na neki način i to mi stvarno smeta. Zapravo, sad kad to kažem na glas, zvuči još gluplje. Valjda mi ne bi trebalo toliko smetati, ali stvarno mi smeta. Flerta s tvojim prijateljicama, kako to misliš? Od viših razreda osnovne, više manje, neke od mojih prijateljica stvarno su prekrasne, znaš šta hoću reći, posebno ta jedna, zove se Đorđa. No, u svakom slučaju flerta s njima, namigujem im i nekako ih hvata i škaklja, a ponekad govori stvari koje mi zvuče kao stvarno sugestivni komentari. Reći će kao, je li Đorđa, danas hodaš bez grudnjaka ili tako nešto, ali valjda to krivo shvaćam. Čovječe, sad kad o tome pričam naglas, baš je ono ober glupo, jel da? Vjerojatno mi uopće ne bi trebalo smetati. Rekoh da sam ja na tvom mjestu, mislim da bi mi smetalo. I to jako. Misliš? Na trenutak je izgledalo ohrabreno, a zatim potonu. Znaš, u srednjoj školi koju tata vodi, srednja u koju sam išla, roditelji su zapravo tvrdili da se prema njihovoj djeci ponašao neprilično. Mislim da su bila tri takva slučaja
ili sam barem za te čula. Sjećam se jednom kad su roditelji bili stvarno bijesni, čak su ispisali kćeri škole. Svi su poslije toga stali na njegovu stranu. Rekli su da je ovo doba tako tužno kad tako dobrog, dragog čovjeka mogu optužiti za nešto perverzno samo zato što je zagrlio jednu od svojih učenika ili šta već. A šta ti misliš? Ne znam. Vjerojatno ću gorjeti u paklu ili nešto, jer ovo priznajem, ali istina je da ne znam. Valjda zato jer sam ga vidjela da radi toliko stvari koje bi ljudi stvarno lako mogli krivo shvatiti. Znaš šta hoću reći? Mislim, ako si ravnatelj i s leđa priđeš nekoj seksi 16-godišnjakinji u hodniku i zgrabiš je za struk, moraš očekivati da će se roditelji malo naljutiti ako čuju za to. Ne znam zašto on to ne razumije. Ovaj me put Hana nije pitala da potvrdim njeno mišljenje. Ponovno se zagledala u police s knjigama i utihnula. Napokon u maloj poplavi užurbanih riječi reče. I znaš šta još? Ovo nikome nisam rekla i nadam se da nećeš misliti loše o meni, jer ti kažem, ali jednom je ta jedna cura koju znam, nisam je baš dobro znala, ali išla je u tu srednju, došla je i sjela pored mene u knjižnici i počela mi pisati porukice. Smješkala se i napisala je: "Znaš što mi je tvoj otac rekao o srednjoj školi Central?" I dala mi papirić. Napisala sam: "Predajem se, što?" A ona je napisala: "Rekao mi je da je Central kao seksualna menza." Seksualna menza je stavila pod velike navodnike. Bila sam toliko bijesna da sam jedva zadržala suze, ali pobjegla sam od tamo i onda nisam znala što da napravim s tim papirićem, pa sam ga zgužvala i stavila u džep i kad sam došla doma, sam uzela šibice i zapalila ga u umivaoniku. Nalet riječi je završio, i spustila je pogled na sag boje ruzine. "Tako mi je žao, Hana. Uistinu nisi zaslužila da ti se to dogodi. Sigurno ti je bilo toliko neugodno i toliko bolno. Ali zašto si mislila da ću misliti loše o tebi, ako mi kažeš?" Glasom koji je bio mnogo mlađi od njene 22 godine odgovori: "Trebala sam čuvati tajnu. Izdajica sam." Hana i ja nastavile smo zajedničke seanse. Na početku brojnih naših sastanaka pričala bi mi o čudnim telefonskim porukama koje njena majka prima kod kuće. Nakon one noći s provalom, uglavnom se više nismo mogli javljati na telefon. Bilo je toliko takozvanih novinara i toliko čudaka. Mama sad već samo pušta da se javlja automatska sekretarica, pa ako zove netko s kim želi pričati, može se javiti. To je valjda ok, samo izbriše čudake. Ali u zadnje vrijeme prima te čudne drogiraške poruke, stvarno je uznemiruju, jezive su, mislim, još jezivije od uobičajenih frikova. "Je li ti rekla o čemu je riječ?" upitah. "Otprilike. Toliko se uzruja, malo je teško shvatiti što mi govori preko telefona, ali mislim da je glavna ideja da optužuje tatu da dila drogu ili tako nešto. Lude gluposti, ali mamu to stvarno pogađa. Rekla je da su zahtijevali da im da nekakve informacije od kuće ili će mu nauditi. Mislim da su stalno pričali nešto o informacijama i kako će mu nauditi. Ali u kući nema ničeg i mislim tata nije tamo, u zatvoru je." "Je li tvoja majka obavijestila policiju o tim porukama?" "Ne. Boji se da će tati napraviti probleme." Na trenutak nisam mogla smisliti primjeren odgovor na tu zadnju opasku i kada sam utihnula, Hana je uskočila. Reče: "Znam, znam, nelogično je." Do kraja Hanine prve godine medicinskog fakulteta, majka je primila 10 tih nerazumljivih i zastrašujućih poruka i još uvijek ih ni majka ni kći nisu prijavile policiji. U svibnju je Hana odlučila da želi sjesti na avion i posjetiti osobu u zatvoru.
Pričale smo o tome koliko bi takav posjet za nju bio emocionalno bolan, ali je bila odlučna da želi ići. Imale smo nekoliko razgovora o njenom skorom putovanju, pokušavala je pripremiti za razne situacije s kojima će se možda morati nositi i za osjećaje koje će možda doživjeti kada vidi oca u zatvoru. Ali ništa nije moglo pripremiti ni Hanu ni mene za ono što se zaista dogodilo. Gledano unatrag, mislim da je on dostigao trenutak u kojem je htio publiku za svoju vještu igru, stanje misli slično Skipovom kada je namamio mlađu sestru do jezera. Ne mogu smisliti niti jedan drugi mogući razlog zašto bi Hanin otac odjednom bio toliko iskren sa svojom kćeri. Što se tiče Hana, nije mi rekla da je imala namjeru biti izravna s ocem. Možda ni sama to nije unaprijed znala. Iz moje perspektive, njeno ponašanje kada je posjetila zatvor jedna je od najboljih ilustracija na koje sam ikada naišla o tome koliko osoba može znati o drugoj osobi bez da svjesno zna da to zna. Kada se vratila u Boston, o njihovom mi je razgovoru ispričala sljedeće. Vjerujem da je rečeno i više, ali ovo je sve što je Hana sa mnom podijelila. Počela je pomalo plačljivo, opisujući mučan i nedostojanstven proces ulaska u zatvor u posjet zatvoreniku. Zatim su joj suze posve stale i ostatak mi je ispričala smireno, s određenim intelektualnim odstojanjem. Reče: užasno sam se bojala da će izgledati bijedno i poraženo, ali nije uopće tako izgledao. Izgledao je dobro, izgledao je, ne znam, htjela bih reći, živo. Oči su mu blistale. Vidjela sam ga ranije takvog, ali stvarno nisam očekivala da ga takvog vidim u zatvoru. Činilo se da mu je drago da me vidi. Pitao me za ocjene. Mislila sam da će me pitati za mamu, ali nije. I tako sam pomislila, zašto da odgađam? Pa sam ga pitala. Izjavila je to kao da znam na što misli, ali nisam znala. Rekoh, šta si ga pitala? Pitala sam ga, tata, šta je onaj čovjek tražio u kući? On je rekao, koji čovjek? Ali sigurna sam da je znao o čemu pričam. Nije izgledao kao da ga je sram ili stidi ili bilo šta tako. Rekla sam, čovjek kojeg si upucao. Nije ni trepnuo, samo je rekao, aha, taj čovjek. Tražio je neka imena, ali nije ih našao, u to možeš biti sigurna. Hana je pričala bez da je gledala u mene. Zatim uspostavi kontakt očima i reče, doktorice Stout, njegov izraz lica i izgledao je kao da priča o nečemu, o čemu je baš zabavno pričati. Htjela sam pobjeći od tamo, ali nisam. Nisam znala da ćeš to napraviti, nevjerojatno si. Bilo je grozno, nastavi ona. Činilo se da nije čula kako se divim njenim djelima. Rekla sam, znači, znao si ga, a on je rekao, naravno da sam ga znao. Zašto bih ubio sasvim nepoznatu osobu? A zatim se počeo smijati. Počeo se smijati, doktorice Stout. Još uvijek mi je govorila izravno, iako sa znatnom emocionalnom distancom od teme razgovora, te nastavi. A onda sam mu rekla, baviš li se heroinom? Na to pitanje baš i nije odgovorio, samo mi je rekao da sam pametna. Možeš li vjerovati? Rekao mi je da sam pametna. U nevjerici odmahnu glavom i na neko vrijeme utihnu. Naposljetku sam je potaknula. Rekoh, jesi li ga pitala još što god, Hana? Da, jesam. Pitala sam. Rekla sam, jesi li ikad ubio još koga? I znaš šta je rekao? Tada ponovno utihnu. Za koji trenutak odgovorih, ne znam. Što je rekao? Rekao je, imam pravo na šutnju.
Tek se tada Hana ponovno rasplakala, ovaj puta bez zadrške. Njena iznenadna, neizdrživa bol za ocem kojeg je mislila da ima podsjetila me na citat od Emersona koji je rekao: od svih načina na koje nekoga možemo izgubiti, smrt je najblaža. Dugo je vremena plakala, ali osjetila sam olakšanje kad sam vidjela da je, nakon što je konačno potrošila suze, misli uspjela usmjeriti na vlastitu sigurnost. Brišući lice punom rukom maramice iz kutije, pogledala me i mirnim glasom rekla: znate da će ga odvjetnici izvući, šta da napravim? I čula sam samu sebe kako odgovaram sa znatno izravnijim majčinskim žarom nego što imam običaj koristiti u terapeutskim seansama. Zaštitit ćeš se, Hana. Što ljudi vezani savješću mogu učiniti po pitanju besramnih? Sociopati nisu rijetki i malobrojni, upravo nasuprot, sačinjavaju znatan udio našeg stanovništva. Iako je Hanino iskustvo bilo posebno blisko i osobno, za svakog pojedinca koji živi u zapadnom svijetu, proživjeti čitav život bez da upozna barem jednu takvu osobu na ovaj ili onaj način gotovo je nemoguće. Ljudi bez savjesti puno drugačije doživljavaju emociju od vas i mene, a ljubav uopće ne osjećaju, niti bilo koji drugi oblik pozitivne privrženosti ljudskim bićima oko sebe. Taj nedostatak, koji je teško uopće pojmiti, život svodi na beskonačnu igru pokušaja dominacije nad drugim ljudima. Katkad su sociopati fizički nasilni, kao što je bio slučaj s Haninim ocem. Često nisu, nego radije pobjeđuju druge tako da pokose poslovni svijet ili profesije ili vladu, ili jednostavno tako da iskorištavaju jednu po jednu osobu u parazitskim vezama, kao što je bio slučaj sa Sidnijinim ne mužem. U sadašnjem trenutku sociopatija je neizlječiva. Nadalje, sociopati gotovo nikad ne žele da se izliječe. Na temelju neurobiološke konfiguracije sociopatije zapravo je izvjesno da određene kulture, posebno naša zapadnjačka, aktivno potiču antisocijalno ponašanje, uključujući nasilje, ubojstvo i huškanje na rat. Većini ljudi teško je prihvatiti te činjenice. Uvredljive su, suprotne egalitarizmu i zastrašujuće. Ali valja ih razumjeti i prihvatiti kao stvaran dio našeg svijeta, a to je prvo od 13 pravila kako se nositi sa sociopatima u svakodnevnom životu, koja govorim pacijentima poput Hane i drugim ljudima koji žele znati kako da zaštite sebe i ljude koje vole. Evo tih 13 pravila. 13 pravila kako se nositi sa sociopatima u svakodnevnom životu. Prvo pravilo tiče se gorke čaše shvaćanja da neki ljudi doslovno nemaju savjest. Ti ljudi ne izgledaju često kao Charles Manson ili ferengijski konobar, izgledaju kao i mi. U borbi između vlastitog instinkta i onoga što podrazumijeva uloga koju je osoba preuzela, učitelj, liječnik, vođa, prijatelj životinja, humanist, roditelj, slijedite svoj instinkt. Htjeli to ili ne, neprestani ste promatrač ljudskog ponašanja, a vaš izravni dojam, iako je možda uznemirujući, prividno čudnovat, lako bi vam mogao pomoći ako mu dozvolite. Sami se sobom, bez vanjskih utjecaja i naputaka, razumijete da impresivne i naizgled moralne oznake ne pridaju savjest onome koje od početka nije imao. Kada u obzir uzimate novi odnos bilo koje vrste, primjenjujte pravilo trojke kada su u pitanju tvrdnje i obećanja koje ta osoba daje i odgovornosti koje nosi. Neka vam pravilo trojke bude osobna politika. Jedna laž, jedno prekršeno obećanje ili jedna zanemarena obaveza možda je u stvari nesporazum. Dvije bi mogle uključivati ozbiljnu pogrešku, no tri vam laži kazuju da imate posla s lažljivcem, a obmana je okosnica nesavjesnog ponašanja.
Ostavite sve i maknite se što prije možete. Iako je teško, odlazak će biti lakši sada nego poslije i s manje troškova. Ne dajte svoj novac, svoj posao, svoje tajne ili svoju ljubav trostrukom prijestupniku. Time uzalud trošite svoje vrijedne darove. Preispitujte autoritet. Još jednom, vjerujte svom instinktu i tjeskobi, posebno kada se tiču ljudi koji tvrde da je dominacija nad drugima, nasilje, rat ili neka druga povreda vaše savjesti, savršeno rješenje za neki problem. Činite to čak i kada su ili posebno kada su svi oko vas posve prestali dovoditi u pitanje autoritet. Ponavljajte si što nas je Stanley Milgram naučio u poslušnosti. Barem 610 ljudi slijepo će do tužnog kraja poštivati naizgled službeni autoritet u svojoj blizini. Dobra je vijest da je uz društvenu potporu vjerojatnije da će se ljudi suprotstaviti autoritetu. Potičite i ljude oko sebe da preispituju stvari. 5. Slutite laskanje. Komplimenti su divni, naročito kada su iskreni. Nasuprot tome, laskanje je krajnost i na nerealističan se način dodvorava našem egu. Od njega je sačinjen krivotvoreni šarm i gotovo uvijek uključuje namjeru za manipulacijom. Manipulacija kroz laskanje ponekad je bezazlena, a ponekad zlokobna. Provirite preko razdraganog ega i sjetite se da očekujete laskanje. To pravilo o laskanju primjenjuje se pojedinačno na razini slučaja, a također i na razini skupina, pa čak i čitavih naroda. Kroz čitavu ljudsku povijest i do današnjih dana poziv u rat sadržavao je i laskavu tvrdnju da će nečije vlastite sile dovesti do pobjede koja će svijet promijeniti na bolje, uspjeh koji je moralno hvale vrijedan, opravdan svojim humanim ishodom, jedinstven u ljudskom djelovanju, pravičan i vrijedan beskrajne zahvalnosti. Od kako smo počeli bilježiti ljudsku priču, svi su naši veliki ratovi prikazani na taj način, sa svih strana sukoba, a u svim jezicima pridjev koji se najčešće pojavljuje uz riječ rat jeste sveti. Lako bi se moglo reći da će čovječanstvo doživjeti mir kada ljudski narodi konačno uspiju prozreti to vješto laskanje. Kao što se pojedinac napuhan laskanjem manipulatora lako može ponašati glupavo, pretjerano domoljublje koje je pogonjeno laskanjem opasna je stvar. 6. Ako treba, razmislite o svojoj predodžbi poštovanja. Prečesto ne razlikujemo strah i poštovanje, a što se više nekog bojimo, to nju ili njega više vidimo kao nekoga tko zaslužuje naše poštovanje. Imam šarenog bengalskog mačka kojega je moja kći nazvala Snagator dok je bila dijete, jer je čak i kao mačić izgledao kao profesionalni hrvač. Sada, kada je odrastao, mnogo je krupniji od većine drugih kućnih mačaka. Strašne mu kandže nalikuju na kandže njegovih predaka, azijskih leoparda, ali po temperamentu je blag i miran. Moja susjeda ima pjegavu mačku koja dolazi u posjet. Očigledno, predatorska karizma te pjegave mačke ogromna je i genijalna je kada druge mačke treba pogledati urokljivim okom. Kada god se nađe unutar 15 metara, Snagator sa svojih 7 kg naspram njena 3 spušta se i savija u strahu i mačjoj poniznosti. Snagator je prekrasan mačak. Drag je i osjećajan i blizak mi je srcu. Svejedno, voljela bih vjerovati da su neke njegove reakcije primitivnije od mojih. Nadam se da ja ne mislim da je strah isto što i poštovanje, jer kad bih tako radila, osigurala bih vlastiti status žrtve. Upotrijebimo svoje velike ljudske mozgove da nadjačamo životinsku naviku da se klanjamo predatorima kako bismo mogli raspetljati refleksivnu pomutnju tjeskobe i divljenja.
U savršenom svijetu ljudsko poštovanje bilo bi automatska reakcija samo na one koji su snažni, dobri i moralno hrabri. Osoba koja profitira od toga da vas straši, najvjerojatnije nije ništa od toga. Odluka da jasno razdvajamo poštovanje od straha još je bitnija za skupine i narode. Političar, mali ili napuhani, koji zlostavlja ljude stalnim podsjetnicima na mogućnost zločina, nasilja ili terorizma i koji potom koristi njihov povećani strah da bi zadobio povjerenje, najvjerojatnije je uspješni prevarant nego stvarni vođa. I to vrijedi kroz čitavu ljudsku povijest. 7. Ne sudjelujte u igri. Intriga je oruđe sociopata. Oduprite se iskušenju da se nadmećete sa zavodljivim sociopatom, da ga nadmudrite, psihoanalizirate ili čak izmjenjujete dosjetke. Osim što se spuštate na njegovu razinu, time biste si odvlačili pozornost s onoga što je zaista važno, a to je da se zaštitite. 8. Najbolji način da se zaštitite od sociopata jeste da ga izbjegavate, da odbijete bilo kakav kontakt i komunikaciju. Psiholozi obično ne vole preporučati izbjegavanje, ali u ovom slučaju namjerno radim vrlo promišljenu iznimku. Jedini zaista učinkovit način da se nosite sa sociopatom kojeg ste prepoznali jest da mu posve zabranite pristup svom životu. Sociopati žive sasvim izvan društvenog ugovora, te je stoga opasno uključivati ih u veze i druge društvene odnose. Počnite s tim isključenjem u kontekstu vlastitih veza i društvenog života. Nećete nikome povrijediti osjećaje. Koliko god se to činilo čudno i iako će se možda ponašati kao da nije tako, sociopati nemaju nikakvih osjećaja koje biste mogli povrijediti. Možda nikad nećete uspjeti objasniti obitelji i prijateljima zašto izbjegavate određenog pojedinca. Sociopatija se iznenađujuće teško vidi, a još teže objašnjava. Svejedno ga izbjegavajte. Ako nije moguće u potpunosti ga izbjegavati, osmislite korake kako da se približite što više možete cilju potpunog izbjegavanja. 9. Dovodite u pitanje svoju sklonost sažaljenju. Poštovanje bi se trebalo čuvati za dobre i moralno hrabre. Sažaljenje je još jedan društveno vrijedan odgovor i trebao bi se čuvati za nevine ljude koji su u stvarnoj boli ili su ih snašle nevolje. Ako se umjesto toga zateknete kako često sažaljevate nekoga tko uporno nanosi bol vama ili drugim ljudima i tko se aktivno bori za vaše suosjećanje, šanse su skoro 100% da imate posla sa sociopatom. Vezano uz to, preporučam da ozbiljno razmislite o svojoj potrebi da u apsolutno svim situacijama budete pristojni. Za normalne odrasle ljude u našoj kulturi, ponašanje kakvo smatramo civiliziranim, za nas je poput refleksa i često se uhvatimo kako se automatski ponašamo uljudno, čak i kada nas netko razbjesni, više puta nam laže ili nam, tako reći, zabije nož u leđa. Sociopati uvelike iskorištavaju tu automatsku učtivost u situacijama podložnim izrabljivanju. Nemojte se bojati da budete bez osmijeha, mirni i izravni. 10. Ne pokušavajte iskupiti neiskupljive. Druge, treće, četvrte i pete prilike namijenjene su ljudima koji imaju savjest. Ako imate posla s osobom koja nema savjesti, znajte kako da stisnete zube i ostavite sve. U određenom trenutku većina nas mora naučiti razočaravajuću, ali i važnu životnu lekciju da, bez obzira koliko dobre bile naše namjere, ne možemo upravljati ponašanjem, a kamoli karakternim strukturama drugih ljudi. Naučite tu činjenicu o ljudskom životu i izbjegnite ironiju da se zapletete u istu ambiciju koju ima i on – upravljanje. Ako ne želite upravljati, nego umjesto toga želite pomoći ljudima,
onda pomognite samo onima koji istinski žele da im se pomogne. Mislim da ćete otkriti da među njih ne spada osoba koja nema savjesti. Za ponašanje sociopata niste vi krivi, ni na koji način. Ona također nije ni vaša misija. Vaša je misija vlastiti život. 11. Nikada ne pristajte ni iz sažaljenja, ni iz bilo kojeg drugog razloga pomoći sociopatu da sakrije svoj stvarni karakter. Molim te, nemoj nikom reći. Često je rečeno kroz suze i uz puno škripanja zubima, karakteristična je molba lopova, zlostavljača djece i sociopata. Ne slušajte taj pjev sirena. Drugi ljudi zaslužuju da ih upozorite više nego što sociopati zaslužuju da čuvate njihove tajne. Ako vas netko bez savjesti uvjerava da ste mu dužni, sjetite se onoga što ćete ovdje upravo pročitati. Duguješ mi je sasvim doslovno već tisućama godina standardna izjava sociopata i još uvijek je tako. Raspučin je to rekao s ruskoj carici. Hanin otac to je dao naslutiti nakon razgovora u zatvoru koju je otvorio oči. Imamo običaj da duguješ mi doživimo kao tvrdnju kojoj ne možemo odoljeti, no to jednostavno nije istina. Ne slušajte. Također, ignorirajte onu izjavu koja kaže ti si baš kao ja. Niste. 12. Branite svoju psihu. Nemojte dozvoliti nekome bez savjesti ili čak nizu takvih ljudi da vas uvjeri da je ljudski rod propao. Većina ljudskih bića uistinu ima savjest. Većina ljudskih bića uistinu može voljeti. 13. Dobar život najbolja je osveta. Epilog. Još uvijek se povremeno sastajem sa Hanom. Otac joj je uvjetno pušten na slobodu, no nije ga vidjela niti s njim pričala posljednjih 6 godina. Taj gubitak i njegovi razlozi još uvijek su joj izvor goleme tuge. Njeni su roditelji sada rastavljeni, ne zbog njegovih nasilnih kriminalnih djela, koje Hanina majka i ostatak društva još uvijek odbijaju priznati, nego zbog činjenice da ga je zatekla u krevetu sa 19-godišnjom bivšom učenicom. Kao dokaz njene inteligencije i snage, Hana je završila medicinski fakultet s izvrsnim ocjenama, ali uskoro je saznala ono što je bilo očito, da je liječnička profesija bila ambicija koju je odabrao otac, a ne ona sama. Smatrao je da je to vrhunac prestiža. Uprkos svemu, Hana je zadržala svoju sposobnost da se osjeća bliskom ljudima koji mogu voljeti i zaslužuju povjerenje, a također i svoj britki smisao za humor. Kada je napustila medicinu, primjerice rekla je kako je shvatila da medicinska zakletva prvo ne škodi, njenom ocu jednostavno uopće ne pristaje. Prijavila se i primljena je na nekoliko pravnih fakulteta. Odlučila je pohađati onaj koji nudi specijalizaciju iz odvjetništva i ljudskih prava.